Odjel dijagnostike, izvolite. Dobar dan, ovdje je Elizabeta. Da li sam dobila dom za odgoj djece i mladeži Rijeka? Htjela bih volontirati kod vas. Drago mi je, Elizabeta, da si izabrala upravo našu ustanovu. Znači, pretpostavljam da si vidjela na našim web stranicama da nam je prijeko potrebna pomoć. A kada bi se mogli vidjeti? Dođi nam što prije na inicijalni razgovor. Odlično, vidimo se za 2 dana. Doviđenja. Kad je Elizabeta došla u našu ustanovu, onda smo ju upoznali o kojoj djeci i mladima skrbimo u našoj ustanovi. Inače, skrbimo i nudimo različite vrste socijalnih usluga djeci i mladima koji su u riziku za razvoj problema u ponašanju, koji već imaju probleme u ponašanju i teškoće mentalnog zdravlja, i radimo i uslugu savjetovanja djece i mladeži i njihovih roditelja i socijalnu uslugu prihvata, znači za onu djecu koja se zateknu u skitnji, bjegovima iz ustanova, iz obiteljskog doma, koja su izložena nasilju i tako da. Kako radiš sa mnom? Znači sa mnom si sad vježbaš. Koje brojevi su ti najdraži? Minus 1 0 i 1, možemo staviti? Može. Naša Elizabeta pokazala se kao samozatajnom, odgovornom i pouzdanom osobom i naša djeca uvijek traže termin kada će ona doći kako bi mogli zajedno odraditi instrukcije iz matematike i fizike u koje je ona unijela jednu kreativnu notu, zbog čega i ta djeca traže ponovni susret sa njom. Si pitaju kad će Elizabeta doći, kad će opet doći, i zahvaljujući našoj Elizabeti ispravljeno je jako puno negativnih ocjena. I dobili smo ekstra čudnu hiperbolu, ali točno. Ako želiš učiniti pravu stvar u pravo vrijeme, onda to vrijeme pokloni našim korisnicima. Imala sam slobodnog vremena za volontiranje i odlučila sam ga upravo posvetiti djeci koja me toliko u životu interesiraju i koja definitivno zaslužuju drugu priliku.